Poštovani gledatelji Libertas televizije, dobrodošli u Libertasiće. Danas smo posjetili plesni studio Lazareti. Kako izgleda kad ove prekrasne djevojčice i senjorine plešu? Pogledajte idućih 30 minuta. Očekuje nas ples, plesi, urnebesni ples. Krenimo! Toliko ima senjorina koje žele s nama pričati. Jednostavno ne znam odakle krenuti, ali idemo nekim redom. Kako se ti zoveš? Laura. Laura, a ti? Sara. Laura, Sara, a ti? Mara. Mara, a kako se ti zoveš? Petra. Petra. A kako se ti zoveš? Ana. A ti? Nora. A ti? Jelena. A ti? Luciana. A zašto ste vi izabrale plesni studio Lazareti? Pa ja sam se sa jednom prijateljicom upisala, mama mi iznenadila jer sam non stop plesala i htjela sam na ples. Znači ovo je bilo mamino iznenađenje? Da. A tebi se iznenađenje jako svidjelo? Da. Vidim čim si ostala tu. A ti zašto si ti izabrala baš plesni studio Lazareti? Pa ja tu idem kad sam mala i ovo mi se, prije sam jako plesala doma i htjela sam, ono, kako bi rekla, više plesati to unaprijediti. Zato sam se upisala, sam čula da ovaj studio je jako dobar i napredan. A kod vas kakva je bila situacija? Ko je utjecao da vi idete baš ovdje? Jeste vi to same vidjeli ovako neke lijepe koreografije? Ili je tata nagovarao, mamo, jer ste puno plesale? Pa ja sam družnica s ovom mojom prijateljicom od uvijek. S ovom mojom? I dolazila sam na produkcije, nastupe, jako mi se svidjela, onda sam se s njome dogovorila i došli smo se upisati i eto, sam je jako drago. A ili ti imaš isto ovdje tako neku dobru prijateljicu koja je utjecala na to da ti dođeš? Da. Moja prijateljica. Aha, to sve ide ovako nekako, da. Jeli? Ja nisam imala neke puno veze s plesom kad sam bila mala, ali kad smo pošli neđe u drugi razred, Jelena se htjela upisat na ples i onda je rekla kako je tamo predobro, da je vidjela nastupe i onda sam joj rekla aj ne idem na nikoj sport i hoću se upisat i eto. A nisi prije ovoga išla na nikakav sport, ni ništa? Ali moja sestra kratko išla na balet, pa mi je dala njezine triko i tu. Isto kad si došla tu, vidjela si da tu pripadaš, super plešeš. Pa dobro, vidiš, onda je i prijateljica bila lijepi poticaj da ti dođeš. Inače bi isto biće stala doma, jesi plesala po stanu? Pa ne baš. Eto vidiš, one su plesale po stanu pa su zato došle. Da, ja nisam toliko plesala, ali ono kad bi bio neki party, onda bi... Onda bi se malo pustila. Da. Pa dobro, se opusti na partiju da otkriješ da je plezat. Da, nekako, no, da isto nešto radim, da nisam stalno doma. Pa to je važno, to je poanta, da nisi stalno doma, da nešto radiš i da ti je ugodno, a dobro i društvo. Da. Ti si isto bila na natjecanju sad, jesi li? Da. Kako ti je bilo? Bila mi je lijepa i super sam se zabavila. Super si se zabavila. A što je to bilo tako lijepo? Zabava kasnije ili to natjecanje? I natjecanje i zabava. Natjecanje i zabava. A kako se zabavljate? Ja sam čula od nekih prijateljica kako se zabavljate, a kako si se ti zabavljala? Što ti bilo najdraže? Pa ja na nesreću na ovom natjecanju nisam mogla ići. A ti nisi mogla ići? Da, mislim, nije baš na nesreću, imala sam ekskurziju, bila je zabavno, ali znam, bila sam i Sarajevu i Rimu i ovdje sam jako dugo i znam da je tu uvijek zabava i najsmješnije. To je najsmješnije. A što je najsmješnije? Si ti blesala po hodniku, po onaj dundoviku? Da. Meni je na ovom natjecanju bilo najbolje to što smo se mi iz naše grupe puno združili s ovim mlađima, inače baš i toliko nismo bili. Mislim, ono, bili smo uvijek svi skupa, ali ne baš toliko koliko smo ovaj put. I to mi je bilo najbolje kad smo bili u sobama, po hodnicima i u autobusu.
autobusu, znači ona pjesma što smo čuli najčešće, ali da? Pa nekim kao meni i nekim mojim prijateljicama je malo to dojadilo, pa smo mi malo pošli naprijed, ali dobro. Bitno da ste svima leđe pomaknu od ovih, jel? A tebi, što je tebi bilo najljepše? Pa dogodilo se puno drame i sada, znači, nije bio moment u kojem je sve bilo mirno i onda sada se dogodilo. Mi smo plesali po hodnicima, pa su dolazili drugi gosti, govorili da moramo biti tiši, pa pošli u sobu, pa bi se poslije pola sata vratili i tako. A je li neko počeo plesati sama na hodniku, pa znaš kako ono muzika ponese ljudi? Pa onako ne baš, svi su onako normalni za razliku od nas. A svi su bili normalni, dobro, već je upitno što je normalno danas. A reci mi, je li tebi tete Zrinka stroga? Meni se onako malo para da jes. A nije valjda da nije, sad svi kažu nije, mora valjda jes malo. A kad neko ono mlitavo rodi i onda kad ono kad mu se ništa ne da, onda ga tete Zrinka malo potiče da on to bolje rodi, pa je onako, mislim, dobra je, ali kad je to malo, kad neko drugačije malo to rodi, onda malo potiče i onda bude malo strože. Čekaj mi reci, kako je to mlitavo? Kako to izgleda? Pa ono ovako, sve ne da mu se ni ništa. To ono kad nama starima padne tlak, tako to izgleda. Ono. Pa da, baš onako. Otprilike tako. A je li tebi da Zrinka stroga? Pa nije. Ma reci ti slobodno. Pa nije, mislim, to je uvijek sve do nas, kako nam se do i koliko se trudimo. I, naprimjer... A vi se trudite, jako, ja sam vidjela. Da, i... Da, uvijek je do toga koliko se trudimo, koliko smo redoviti na treninzima i da, tako. Dobro, da. A je li tebi tete Zrinka stroga? Što tetu Zrinku najviše izvede iz šesta, ono kad reče, što je najviše iznervira? Pa eto, ko što je Ana rekla, kad rodimo mlitavo i ono, ali tete Zrinka inače nije stroga. Pravedna je, uvijek je pravedna prema svima, isto rodi, nije to je najvažnije. Koga izdvaja stalno. Nema znači da izdvaja stalno nekoga, nego baš pravedna. Evo vidiš, to je rijetko zbog pravedan. Odlično, znači baš je pravedna. Tete Zrinka, moramo vas pohvaliti da ste jako pravedni, vidite. To je danas jedna jako važna osobina. Da. A tebi, kako je tebi tete Zrinka? Pa kad mora bi stroga, onda je naravno stroga, a kad ne mora nije, a najviše ju najviše izbaci iz takta. Kad, na primjer, pokaže korak neki 100 puta, onda ga još niko ne konta i onda naravno svi bi poludili. A ima li neka dogodovština sad s natjecanja da je bila? Ili je tamo nešto izvelo iz šesta? Pa naravno, u backstage-u uvijek kako ono pritisak je, ne znamo kad ćemo izaći točno, jer uvijek nekoga preskoče. I onda naravno, dok se mi spremimo, probamo koreografije i to, svi budemo nekako u panici. Ali dobro, to je normalno prije nekog nastupa da je panika, da je onako nervoza, ali to je isto neka pozitivna trema. Da. Odlično. I recite mi, cure, moje krasne plesačice, vidite li vi sebe dalje u plesu ili ti sebe vidiš dalje u plesu kad budeš malo starija? Da. Znači, definitivno ples. Da. A ti, je li se vidiš u plesu ili negdje drugo? Pa, mislim da ovo je baš lijepo. Možda se sviđa. A ti, vidiš li se ti u plesu kad si već dovukla ovu prijateljicu, ovu, ili se vidiš li dalje? Ako pođu prijateljice, hoćeš li ti nastaviti, to me zanima? Da. Ti ćeš nastaviti. Neće onda biti ono, vidi ova pošla pa ide Mija. Pa ja ću valjda odlučiti. Pa. Za sebe, za njih. Naravno, ali ako one pođu ti ostaješ, jel? Da. Odlično. A ti, je li se ti vidiš u plesu ili ćeš za nekom prijateljicom ako ona pođe ide Mija ili ona? Ostat će ovako lijepo. Ćeš ostati tako lijepo. A ostajete li vi, senjorine, i dalje u plesu? Da. Definitivno. Da. A ti? Je li ples ili možda neki drugi izbor u budućnosti? Pa uglavnom ples, ali su se mislim baviti nekim drugim sportom, ali uvijek je najbitnije i glavnije uvijek trenings i tako, uglavnom ples je meni najbitniji. Znači ples je primarno, u plesu se vidiš najviše. Vidite li se vas dvije u plesu? Pa jo, da, jo, obožavam ples i živim za ples i stvarno, ono, da, naravno.
Je li se ti vidiš u plesu? Ja znam da ti nisi ko mala plesala po stanu, da nisi ovo, da nisi ono, na kraju si se našla u plesu. Je li se dalje vidiš u plesu? Pa da, mislim, za sad se vidim u plesu jer ja ono to obožavam, ali vidjet ćemo kad budem starija što ću misliti. Pa dobro, onda ćemo vidjeti što ćeš misliti. Eto, kao što su i rekle, jedna prekrasna rečenica, ples je život. Plešite, ples je za njih nešto prekrasno. Što će biti u budućnosti? Meni se para da će ona i dalje ostati plesačice, a vidjet ćemo kako će to biti u budućnosti. Kao što sam već rekla na samom početku, danas smo posjetili plesni studio Lazaret. Sa mnom je najmlađa natjecateljska grupa, ali idemo prvo vidjeti kako se djevojčice zovu. Kako se ti zoveš? Nikola. Nikol, a ti? Ja se zovem Lena. Lena, a ti? Doris. Doris, a ti? Barbara. Barbara. A reci mi, zašto si ti baš izabrala plesni studio Lazareti? Zato jer sam puno plesala doma, radila špage, zvijezde i mama je mene pitala mogu li, ću li ja ići onaj na ples. Ja sam rekla hoću ako mi nešto kupi. O, ti si odmah nju podmijela, ako mi kupi, onda dobro. I, ali zašto si baš ovo odabrala? Je li ovo najbolje? Da, najbolje. Je li to mama odabrala ili ti? Ja. A čekaj, što ti mama kupila? Za maškare, nešto što... Uglavnom si ti dobila što si ti htjela, je li? Da. Bravo, treba noć metode. A koji si ti razred? Ideš u školu ili tako? Da. Koji si razred? Drugi C. A to C je jako važno, jel? A koja je škola? Osnovna škola Marina Držića. Dobro, oni što u školu i lijepo tu i treniraš i sve. A reci mi, što ti se najviše svidilo? Sad ste bili na nekom nastupu, ili tako? Da. I kako ti se svidilo? Super. Pa naravno da je super. A jesi li ti bila isto na nastupu? Jesi. Kako je tebi bilo? Odlično. Odlično. A jeste li se lijepo zabavila, osim što ste osvojile nagrade, ste lijepo zabavila? Da. Kako se zabavljate? Kako se opuštate nakon, znači, treninga, nakon nastupa? Jel pjevate nešto? Igrate se? Da, uvijek pjevamo u autobusu kad idemo, stalno se igramo. Evo ja i Doris i Barbara smo bile plesare, radile trio u hodniku. I to ste radile, nije niko ništa viko da je galama ili nešto, jel? A, jednom je došao neki čovjek. Hvala ne. A jeste nastavili vi plese ili je rekla da te Zrinka odmah svi u sobe? A bilo je kasno pa smo morali poći spavati. A dobro, viš kako ste vi pristojne cure. A vi, mlada damo, kako je vama na tim natjecanjima? Je li to lijepo ili lijepo? Tu vidim da se lijepo zabavljate nakon tih nastupa i toga. Što ti je bilo najdraže sa na ovom natjecanju? Bilo mi najdraže plesati tri plesa. Tri plesa si plesala. Pa je li ti to naporno? Ne. Nije naporno. A da pitamo tvoju prijateljicu, je li naporno ići na ove treninge? Mislim, meni je jako naporno bilo uopće vas gledati. Je li tebi naporno trenirati? Nije. A ti si na cijelo uzbuđena, ali nije to čudno s obzirom što si sve radila. Oprosti, ali imali smo nekakve posebne, nekakve face smo morali. Pa kako ide ona faca? Kako? Pokaži nam je. Odlično. A reci mi, je li te Zrinka ovako stroga? Vamila mi se, pa kako na momentu stroga? Je li stroga? Nije. Nije? Je li stroga? Meni se parilo ovako na momentu da je malo stroga. Tebi? Nije. O, nije. Je li tebi stroga te Zrinka? Nema veze što ona nas sad čuje. Je li stroga? Jest malo nekad, jel da? Nije. A je li tebi stroga te Zrinka? A-a, ne. Nije. Ali važno je malo da bude stroga, tako da vi bude, zato ste vi tako sa izvrsne kako jeste, je li tako? I mislite li se vi u budućnosti baviti isto plesom ili se vidite u plesu? Češ plesat kad budeš malo starija, što misliš? Jako ti se smije? Da. Onda ćeš vjerojatno plesati. Da. A ti? Hoćeš li nastaviti plesati? Što misliš kad budeš starija? Isto li se vidiš lijepo u plesu? Hoću. Hoćeš isto ovo i plesati ili ćeš to drugo? Imaš još nešto što te privlači?
Ne. Pleset tu. Baš tu. A vas dvije, hoćeš li ti ostati u plesu ili se vidiš negdje drugo? Ostaću na plesu. Ostaćeš na plesu, a ti? Još tu. A nego kako, kad vam ovako odlično ide? Evo, njima fantastično ide, one se lijepo zabavljaju, natjecanja su divna, zabava nakon natjecanja je također divna i tata Zrinka nije uopće tako stroga. Kao što vidite, imamo još jako puno prekrasnih plesačica. Idemo prvo vidjeti kako se zovu. Kako se ti zoveš? Marija. Marija, a ti? Jelena. Evo, moram naglasiti da s moje lijeve strane imamo dvije sestre i to najmlađu sinjorinu koja ima 4 godine i njezinu sestru. A s moje desne strane vidim dvije odrasle sinjorine. Jesu to najstarije sinjorine u grupi? Da, da, Zrinka ne zove babe. A Zrinka zove babe. A kako se babe zovu? Ja sam Mihajla. Mihajla, ti? Ja sam Petra. Petra. Petra je ujedno i trenerica, je li tako Petra? Tako je, ovdje grupe u Cavtatu i Mokošici. Dobro, o tome ću malo kasnije. Idemo prvo vidjeti ovu malu senjorinu, najmlađu s moje lijeve strane. A kako to da si ti došla ovdje? Jesi vidjela svoju seku? Da. Je li ti se sviđa? Da. A što ti je ovdje najljepše? Što najviše voliš? Volim plesat. Voliš plesat i kad krene muzika, to ti je nešto najljepše, jeli? Da. A hoćeš li ti isto kao tvoja sestra, ovako, kad malo budeš i starija, ovdje dolaziti plesati? Da. Bravo. A recimo, ovo je stvarno lijepo vidjeti ovako onaj mlađu seku. Vjerojatno je oduševljena kad plešeš, pa onda je rekla moram i ja, jeli kako? Jes. Ma jes, to ne od uvijek, ono, kad se rodila, to malo počela plesati, kako smo mi sve sestre u obitelji, ono, balet i ples, onda i ona isto morala. Odlično. A reci mi, kako si se ti odlučila, sad si spomenula balet, jesi li prije bila na baletu pa si se odlučila da ti ovo nešto više leži? Da, ja sam prvo išla na balet i završila sam osnovnu baletnu školu i onda sam mogla birati hoću li nastaviti srednju i odlučila sam da ipak neću i onda sam upisala za balet. Znači nije te toliko da li privlačio balet? A nije, nije. A dobro, bitno je, odluči se za ono što voliš. A idemo sad pitat, kako si rekla, babe? Moramo pitati ovu Zrinku, kako to, kakve su to babe? A to nam je od milja. Od milja, ajde, onda možemo babe od milja. A reci mi, otkad si ti ođu plesnom studiju Lazare? Pa evo, ja sam, već ovo mi je 7. godina da sam član plesnog studija Lazaret i prije toga sam bila u umjetničkoj školi Luke Surkočević. I evo, trebala sam poći već odavno odavde, ali eto, nekako svake godine iz početka se aj vratim, a ti ne mogu bez moje Zrinke nikako. E, pa to sam čela pitati, čula sam sve nešto pa idem, pa sam mislila poći, pa sam se vratila. Što te to vuče da se ti vratiš svaki put? Pa mislim, moja ljubav prema plesu, definitivno. Ovdje sam nekako našla, vam reći, ono, jedan dio kao da pripadam nekoj drugoj obitelji, ajmo reći, mislim, s Petrom sam tu od početka, na primjer, mi smo imali dosta generacija, ali evo, nas dvije smo ostale od te prve.
I eto nekako, ovdje znam kako svak diše i to mi je jako ugodno dok le plešem, to definitivno znači, pogotovo na nastupima. Osjećaš ovo u biti grupu kao dio sebe. Tako je, tako je. Odlično. A naša druga, odmilja babica, otkad se ti u plesu? Znam da je tvoja mama cijeli život u plesu. Moramo naglasiti da je ovo čer naše Zrinke. Tako, mislim, znam je od malena. Ti si već, ono, kad znaš za sebe, znači u plesu, isto kao i mama. Je li to bio neki logičan slijed? Pa tako, evo, od možda 3,5-4 godine sam krenula i ja s plesom, u biti s baletom, i isto sam tako išla u umjetničku školu Luka Skočić. Mislim da smo sve ovdje koje sjedimo bile prvo na baletu, pa onda došli u lazarete. Ali mislim, mama je ulila tu ljubav od kad sam mala, cijelo vrijeme sam s njome na probama, na ostupima i tako, tako da to nekako bilo logično. I taj fakultet kad se biro, to ono, nisam znala što bi, kako bi, onda na kraju se odlučila da ću ipak biti trenerica plesa, to je nekako moj poziv, ne znam, od nje sam sve pokupila. Što si naslijedila od mame, i talent i sve. Lijepo je naslijediti ono najbolje, posebno od mama, je li tako? Tako je. Bravo. A reci mi, koji si ti rodak, stvari? Treći srednje. Ti si treći srednje. A gdje ste sad bili zadnje? Što su mi rekla be tvoje kolegice? Nastup u Zagrebu, jeli? Natjecanje, tako je, natjecanje. I kako je bilo? Što je tebi najljepše tamo? Pa meni općenito to druženje, zajedništvo, ono sve, od autobusa do druženja po sobama, baš sve onda to napetost, iščekivanje, ono svi smo zajedno dišemo kao jedna velika obitelj i to mi je stvarno posebno. Moram nešto pitati, ovo se sa smijem jer mi vas, kad smo bili znači onaj mlađi, kad smo išli niže sa autobusu, imali smo neku posebnu pjesmu koju se morala slušati u autobusu. Pa da vi neku vašu pjesmu, ono posebnu koja se sluša. A imamo, imamo. Kako ta? Zna. Evo nam sad glavne ove što je smisla. Moramo je spomenuti. Dora Vuletić, nije nema, ona je glavni koreograf. Znači, ovim putem ćemo pozdraviti Doru. Pozdrav Dora, ma gdje god bila sada. Može, 3, 4, sad. Ja sam vlak što zgazit će te mali, pa tome kakav mi si probao. Ja sam vlak što zgazit će te mali, zaboravit će da si hodao. Ja sam šla avionom pa ne znam. Odlično. Znala sam da postoji neka pjesma, imali smo i mi, ali ovo je cijela koreografija, para mi se za mene bila. A kako se tebi ovo se para? A, kako? Nemam komentara, jeli? A jeli vidiš ti sebe dalje u plesu? Rekla si da je dio tebe da pripadaš ovdje. Jeli se vidiš i kao malo starija? Naravno, mislim, evo sad treći pokušaj da pođem, čak će biti zbog plesa, jer idem onaj dalje, ako ispadnem svoj ako planiram, ovo je zadnja godina sa plesnim studijom Lazareti. A šteta, mi smo vidjeli stvarno, odlična si, evo, ali makar ćemo možda gledati ove prekrasne koreografije u kojima si do sada sudjelovala. A vi, je li se vi vidite dalje u plesu? Ne možeš reći, mami, neću onaj, ne vidim se više u plesu, jeli? Pa vidim se svakako kod trenerica, ono, plesat ću, pa vidit ću, evo sad me Mihajla napušta, tako da ono, ne želim biti jedina baba, s obzirom na to da imam 23 godine, pa možda još do godine i to će biti to, ja vjerujem da ću svakako se zadržati u plesu na neki način, ali baš da ću plesa sad, vidjet ćemo. A reci mi, koliki je tebi pritisak to što ti je Zrinka mama, što je i trenerica i sve, ili ti je onda teže bilo? Pa svakako na trenizima je teže jer vas da ona svaku grešku meni baš nađe i naravno nikad me ne štedi, ali to je u jednu ruku i bolje jer onda dam sve od sebe, tako da to mi, koliko mi nije drago, toliko mi je i drago. Ali vas da kad radim neke nove koreografije, kad ih ona prvi put gleda, imam tremu ogromnu, što će ona reći, ili se to njome sviđa, a vas da ono sto pitanja mi prolazi kroz glavu, ali to je valjda normalno. To je normalno, evo ja isto govorim kao mama, to je sasvim normalno i super se sve i bolje da je tako, zato ste vi ovako izvrsne. Evo kao što ste vidjeli, imamo od malih djevojčica do ovih malo starijih, kako od Milja ih zovu babe, sve su izvrsne, neke se vide u plesu, neke možda obveze upute u nekom drugom smjeru, ali u svakom slučaju za plesu rođene. Kako se ti zoveš? Kiara.
Kiara, a ti? Stela. Nela. Nela, ti? Nika. Nika, a vas dvije? Lucija. Lucija, ti? Mara. Mara. Vi ste senjorine, znači u Cavtoto. Vama teta Zrinka nije trenerica. Vama je trenerica? Petra. Vama je trenerica Petra. A kako je Petra? Ili je Petra ovako stroga kod teta Zrinka? Pa Petra nije toliko stroga, ali kad to ovisi o nama. Ako smo mi neposlušni ili ako puno pričamo ili ako kad plešemo nešto falimo, a ponovljali smo ono 100 puta, onda se Petra izdere kako treba, ono treba malo. I, ali noć je ono, baš je ono dobra i onako s njome smo prijateljski, baš onako prava prijateljica i odlična trenerica. A ima to izdere kako treba, jel? Da. Ali dobro, za ovakvu disciplinu i za ovako uvježbanost je potrebno, znači ipak malo biti strogi, jel tako? Yes, naravno. A vi, senjorina, vi ste u Mokošce. Vama je to dobro onaj da možete tamo trenirati, da ne morate dolaziti u Đugrad, jel tako? Da. A ko vas trenira? Trenica Petra. A i vas trenica Petra, pa kako je trenica Petra? Je li tebi stroga? Pa zna se nekad naljutiti kad pričamo preko treninga ili kad radimo novu koreografiju pa ne slušamo što ona govori, pa kad radimo onda ne znamo što, koji pokret trebamo napraviti. Dobro, isto je dobro tako biti malo strog da bi vi bila lako odlična. Da. Da vidite li se vi kad budete malo starije u plesu? Da. Ili samo ples ili nešto drugo? Je li misliš još nešto da bi bilo dobro za tebe? A prije sam trenirala i druge plesove, ali i odbojku, ali sam se ostala na plesu i ostaću. I ostaćeš, bravo. A ti, hoćeš li ti ostati? Viš kako, ona to, kako je naša Kjera to rekla, čusto ostaće u plesu, a ti? Pa da, naravno, zato što mislim da je to pravi sport za mene i ono, našla sam se u njemu i ostaću definitivno. I ostaću, kako ti cakla oči da to govore, ostaću definitivno. A hoćete li vi ostati definitivno? Pa vidjet ćemo kad još narasem, pa ne znam, vidjet ćemo. Pa vjerojatno da, ali vidjet ćemo još. A ti? Jel ostaješ u plesu? Što misliš sad? Što ti se sapara? Da, mislim da ću ostati do kraja, zato mi se ovo jako sviđa i tu radimo svakakve eksperimente. Eksperimente, ovdje ima eksperimenata. A vas dvije, senjorine, vidite li se vi kad budete malo stariji u plesu? Pa ja sebe vidim, ali ne onako dobro izvježbano. A zašto ne tako dobro izvježbano? Kako misliš ne tako dobro izvježbano? Pa ne znam, nekako ono, dugo vježbamo, nikako da postignemo što želim. Ali zato treba još malo vježbati i onda ćeš ti postići točno ono što želiš. Je li to ključ uspjeha? Vježba, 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 je li tako? Yes. A je li ti sebe vidiš u plesu kad narasteš? Da. Znači vidiš se u plesu? Da. Je li ti misliš ovako kao tvoja prijateljica isto? Ne. Vi ste odlične. Da. Evo, kao što smo vidjeli, za sve je bitna vježba, vježba i vježba. A gdje će ih ta vježba odvesti, vidjet ćemo uskoro. Poštovani gledatelji Libertas televizije, bilo je to sve u današnjim Libertasićima. Vidimo se ponovno za 7 dana, a do tada, pozdrav! Poštovani gledatelji Libertas televizije... Aha, evo! Ne, ne, Zrinka, moraš i malo tamo, smetam, je ovako. Može. Danas smo posjetili plesni studio Lazareti. Može. Pala. Pogledajte idućih 30 minuta. Očekuje nas ples, plesi, urnebesni ples. Krenimo. Aleluja.
Thank you.